Tradicionalnim susretima antifašista Srnica 2021 u Banovićima je obilježena 80. godišnjica ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine protiv fašizma. Iako je 27. juli jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine, ove godine je možda po prvi put on obilježen nešto masovnije uz prisustvo predstavnika gotovo svih političkih subjekata koji djeluju u općini. Sticajem okolnosti, mi u Banovićima obilježavamo ovaj datum isto tako jubilarno 25. puta poslije ovog odbrambeno-oslobodilačkog rata. Tako da je vjerovatno i taj politički milje u Banovićima nešto se izmijenio. Sve u svemu ovo je jedna od masovnijih organizacija, bar ovo što Udruženje antifašista i boraca do sada što je to organiziralo. Prema riječima Zlatka Dukića, predsjednika Sabnora Tuzlanskog kantona, ne trebamo zaboraviti prošlost, ali u prošlosti ne smijemo živjeti. Upravo iz antifašističke borbe trebamo tražiti inspiraciju i lekcije kako se boriti danas protiv fašizma. Tokom 25. susreta antifašista Srnica 2021 položeno je cvijeće na sva spomen obilježja borcima Narodno-oslobodilačkog rata 41-45, kao i borcima Odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95 na području općine Banovići. Priređen je i bogat kulturno-zabavni program, a doprinos manifestaciji dali su i planinari Planinarskog društva Varda, koji su za sve prisutne obezbijedili partizanski grah.